ovotjednoj Kulturami donosimo. U muzeju Matija Skurjeni izložene Matijine najveće i najpoznatije slike, kao i one do sada neizlagane. Udruga Plemićka svita još jednom je proslavila Dan plemstva i izabrala novu novodvorsku princezu. Mješoviti pjevački zbor Kuda Ban Josip Jelačić još jednom je koncertom Banu u čast oduševio publiku. Nepoznati Skurjeni. Ime je to izložbe koja je obuhvatila 30-ak javnosti uglavnom nepoznatih djela najpoznatijeg zapešićkog slikara Matije Skurjenija. Muzej Matija Skurjeni za potrebe izložbe slike je prikupio iz privatnih kolekcija te posudio iz stalnih postava drugih muzeja. Upravo činjenica da su sve te slike sad na jednom mjestu, ono je što čini izložbu posebnom. Pa večeras je otvorenje izložbe slika pod nazivom Nepoznati i poznati Skurjeni, znači slika nepoznatih do sada neizlaganih javnosti Matije Skurjenija i neki koji su jako poznate, koji su u vlasništvu Hrvatskog muzeja naivne umjetnosti i Moderne galerije u Zagrebu. Moja želja je bila u muzeju Matije Skurjenija, dakle u njegovoj nekoj kući, prikupiti sve njegove slike do kojih je bilo moguće doći unutar Hrvatske i na neki način prvi put su večeras te slike otkad su nastale jedna pored druge, što je vrlo, nikada se do sada nije dogodilo. Tako da mi je to jedno jako emotivno iskustvo. Bogata izložba obuhvatila je različite Skurjenijeve faze. Tako se mogu vidjeti radovi sa samih početaka njegovog likovnog stvaralaštva, pa sve do onih posljednjih. Radi se o jednoj važnoj, značajnoj izložbi koja nam, iako znamo Matiju Skurjeniju dosta, ali koja nam na jedan nov način podsjeća nas zapravo na jednog vrlo važnog, vrlo značajnog umjetnika iz područja naivne likovne umjetnosti, koji je i u svjetskim relacijama zapravo jedan od važnih umjetnika, jedan od najpoetskijih i najizvornijih likovnih umjetnika naivne umjetnosti upravo u svjetskim relacijama. Veliki je uspjeh, istaknuo je ravnatelj muzeja Ante Žaja, što su neke Skurjenijeve slike po prvi put izložene u Zaprešiću, a riječ je o remek djelima naive koje vrijedi pogledati. No jedna je slika posebno zanimljiva za Zaprešićane. S obzirom da je ovo izložba u Zaprešiću, ja sam želio prvenstveno da slika, jedna od njegovih poznatijih slika, zove se Zaprešićka rampa, koja je u stvari inaugurirala taj njegov stil i koji je njega i predstavila na neki način hrvatskoj javnosti i nagovijestila da se radi o jednom velikom slikaru. Ta slika je nastala 56. godine, da ta slika bude izložena tu. Razlog je taj, jer taj dio koji je Matija često slikao, znači ulaz u Zaprešić preko te rampe crkve sa Svetog Petra, taj dio se danas mijenja jer tamo je nastao podružnjak, tako da u tom smislu ta slika je vrlo interesantna jer pokazuje Zaprešić u nekom drugom vremenu, dok je bio Zaprešić više jedno ruralno područje, dok se danas Zaprešić jako urbanizira. Jedan od privatnih kolekcionara koji je ustupio slike za izložbu je i bivši ministar kulture i veliki ljubitelj Skurjenijeva rada Božo Biškupić. Pa mislim da je hvale vrijedna ova izložba i hvale vrijedno je naravno da se ravnatelj uputio u, rekao bi, skoro u tu avanturu okupljanje slika i po privatnim kolekcijama ili po ustanovama naravno gdje se slike nalaze, koje imamo vrlo rijetko priliku vidjeti. I ova izložba danas je i po tome specifična i zanimljiva, što je jedan veliki, jedan od najvećih hrvatskih naivnih umjetnika Matija Skurjeni svjedoči eto svojim kistom o ljepoti u stvari naivnog stvaralaštva. Osim likovnih krugova, Skurjenijeve slike oduševile su i brojne posjetitelje koji su prisustvovali otvorenju izložbe. Divno, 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 nešto nevjerojatno, toliko lijepo, toliko ne treba biti umjetnik da bi se to razumjelo, da bi se to uvidjela ta ljepota ovih slika. Jako mi se sviđa, iznenađena sam jer vidim zapravo stare dijelove mosta, starog posusetskog starog grada. Mislim da je to pejzaž gdje je upravo taj slikar živio. Puno ima slika iz 1960. godine, posebno sam, mislim da je toliko umjetnički, ne možeš ocijeniti koja je od koje bolja. Skurjenijeva javnosti nepoznata djela svi zainteresirani mogu pogledati do 1. prosinca.
Udruga Plemićka mladež i ove je godine priredila bogat program kojim veliča minula i raskošnija vremena, vremena Bana Jelačića. Uz čaj s groficama, proslavu rođendana, udruga je i ove godine izabrala svoju novodvorsku princezu. Jedno prekrasno, toplo druženje s našim djevojčicama koje, eto, tako popile su čaj s groficama, naučile se kako se to nekad ponašalo, držalo, ophodilo, koristilo četiri čarobne riječi, plesalo i na kraju u stvari uživalo u jednom minulom vremenu, vremenu dostojanstva, raskoši i prije svega jednog prekrasnog, prekrasnog, jedne prekrasne kulture življenja. Cijelim programom željelo se pokazati kako su žene i djevojčice itekako sposobne. Sjećanje na posljednju vlasnicu Novih Dvora, koja je zaista srcem živjela svoj život u Novim Dvorima i posvetila im se da ih bi očuvala onakve kakve je Ban ostavio. Tako smo i mi željeli kroz te male djevojčice pokazati da žene mogu jako puno. Možda i stari ljudi nisu za badav rekli da žena drži tri čoška kuće. Plemićka mladež, koju kao takvu poznajemo godinama, uskoro će promijeniti ime u Plemićka svita. Više nije Plemićka mladež, sad će biti Plemićka svita. Znači, 5 godina do 75. A ja sam na sredini. Rođendanska želja članova udruge jednostavna je. Dobiti priznanje koje zaslužuju. Da grad Zaprešić malo više pažnje i truda posveti i financijski i možda sa prostorom, jer ima sve više i više članova, a prostor je sve skučeniji. Ovogodišnja novodvorska princeza nam, nažalost, nije mogla dati izjavu, ali zato su tu bile ostale princeze koje su s nama podijelile svoja mišljenja. Reci mi, kaj si naučila? Pa plesati puno. Kako bi trebala biti jedna princeza? Lijepa. Samo lijepa? I dobra. A pametna? Mora biti dobra, pametna. Ovoj udruzi koja nas vraća u prošlost želimo svjetlu budućnost i još mnogo rođendana. Rođendan našeg Bana Jelačića proslavljen je onako kako je trebao biti proslavljen. Tradicionalnim koncertom Banu u čast. Kud Ban Josip Jelačić, točnije mješoviti zbor Kuda Ban Josip Jelačić, još jednom je pokazao zašto je jedno od zaprečičkih blaga. Prekrasna večer. Ovaj naš zbor je zaista zaslužio da bude ovako brojno gledateljstvo koje je, vjerujem, uživalo. Ja sam jako uživao, a nadam se da su onda i svi ostali. Bilo je prelijepo, dakle, akustika ove crkve, o tome smo već puno govorili i ovog puta smo je čuli opet u jednom sjajnom obliku. Zbor je sjajno pjevao. Ne mora se puno govoriti zato što su, dakle, vjernici i publika koja je bila večeras sve u stvari rekli svojim oduševljenjem, svojim pljeskom. Velika je šteta kaj puno više ljudi nije došlo, jer ovo je apsolutno čut i pamtit. I to bi bilo kratko kraj, jer ovo je nešto strašno. Onaj ko se i malo razumije u samo pjevanje, u sekundi počimaju, u sekundi završavaju altovi gore, basovi dole. Šteta kad nema više muškaraca tu, a čuo sam danas da je javni poziv, zato muški, navalite. Koliko je zbor radio i usavršavao se kroz godine, najbolje zna maestro Banaj. Zbor je nevjerojatno predan radu, zbor je homogen u nastojanju, u želji da svojim radom, svojim predanošću, svojim žrtvama, odricanjem sve više napreduje, sve više usvaja moje naputke. Ja sam sve više nekako siguran u njih da ne mogu pogriješiti u određenim momentima kada su to nekada možda i činili.
Obljetnica rođenja Bana Jelačića ove se godine poklopila s natjecanjem zbora na državnoj smotri, pa je organiziranje svega bio izazov, kaže predsjednica KUD-a. Je bilo malo gusto, ali smo ipak uspjeli sve izorganizirati i održati i jako smo ponosni i sretni zbog toga. I stoga nam je ovo nekako i slavljenički koncert, ne samo što je rođendan grada Zaprešića, nego evo, na neki način smo proslavili i taj izvrstan plasman koji smo ostvarili ove godine na županijskoj smotri. Na koncertu je po prvi put predstavljen i podmladak mješovitog pjevačkog zbora, Dječji zbor i Zbor mladih, na koji je predsjednica KUD-a vrlo ponosna. Veliki pljesak su večeras dobili s pravom, preslatki su bili i krasno su pjevali, pa stoga evo pozivam ovim putem i naše građane da se uključe u veliki mješoviti pjevački zbor, da se djeca uključe u Dječji zbor i Zbor mladih i da uživaju s nama. Kao što je rekla naša članica evo na koncertu, nije teško, sve se nauči, dođite nam. Zboru čestitamo na ovogodišnjim postignućima i očekujemo jednako prekrasan sljedeći koncert Banu u čast. U nastavku slijedi. Djeca školske i predškolske dobi sudjelovala su na kreativnoj radionici u organizaciji Gradske knjižnice Ante Kovačića. Mališani su saznali ponešto o Banu Jelačiću, ali i što je strip. Gradska knjižnica Ante Kovačića je, u suradnji s Udrugom likovnih stvaralaca Zaprešić, organizirala likovni natječaj Priče iz davnine za učenike osnovnih škola Zaprešića i okolice. Fotokino video klub Zaprešić u velikoj je dvorani Pučkog otvorenog učilišta održao tradicionalnu godišnju projekciju filmova. Zaprešićko kazalište za djecu i mlade premijerno je izvelo predstavu Pepeljuga. Tko je bio Ban Jelačić? Tko je bio dio njegove obitelji? Zanimljivosti o njegovom kipu? Što je strip i kako se izrađuje? Sve su to naučila djeca predškolske i školske dobi na radionici izrade stripa o životu Bana Jelačića. Da je imao obitelj i da su mu ovo maknuli prvo spomenik pa onda opet stavili. On je bio vitez. Na kreativnu radionicu, koja nije novost u knjižnici, prijavilo se 20 mališana. Radi se o kreativnoj radionici za djecu od 5 do 10 godina. Ciljevi su zapravo trostruki. Prvi cijelj je približiti lik i djelo Bana Jelačića djeci osnovnoškolske dobi, čak i predškolske. Drugi je razvoj medijske kulture i učenje o stripu kao umjetničkoj vrsti. I treće je znači nekakav kreativni razvoj, taj njihov umjetnički dio u kojem oni nešto stvaraju. Zahvaljujući bogatom programu naše knjižnice, i mali i veliki imaju priliku naučiti nove stvari. Priče iz davnine Ivane Brlić-Mažuranić inspiriraju umjetnike i nakon 100 godina postojanja. Ovaj put umjetnici su bila djeca, a zadatak im je bio nekom slikarskom tehnikom opisati maštoviti svijet kojeg je kreirala naša književnica. Od 70 zaprimljenih radova ipak su se 3 isticala. Koliko im priznanje znači, rekla su nam sama djeca. Osjećam se lijep i to pametan i da nisam nespretan. Osjećam se najsmiješniji i to prekrasno biće na svijetu. Ja još uvijek ne vjerujem da sam pobjedila. Ne znam, čak je moj rad na letku od knjižnice. Ne vjerujem, još uvijek. Reci mi šta te inspiriralo da naslikaš ovu sliku? Inspiriralo me to što sam pročitala za lektiru u bajku Ivane Brlić-Mažuranić, Šuma Striberova. I na kraju sam naslikala evo grad svoj. Ne znam, svidjela mi se jako priča pa sam to išla naslikati. To bilo mi je ovoga kako baka nikako, kad je baka nije, kad sin nije je slušao tu guja, nije slušao svoju mamu. I bio je zločest prema njoj jako.
Čini se kako će Zaprešić i okolica dobiti još umjetnika, budući da se ovi mladi talenti planiraju nastaviti baviti slikarstvom. Recimo, ćeš se nastaviti baviti slikanjem? Pa, hoću. Pa zato kao je zabavno. Voljela bi se nastaviti baviti sa slikanjem. Evo, smiruje i opušta. Od 70 zaprimljenih radova pohvaljeno je njih 24, a nagrađena su 3. Koliki je izazov izabirati najbolje dječje radove kada su svi posebni na svoj način, zna Irena Škrinjar, članica žirija. Cijeli dan smo gledali do ovoga dijela. Kod dječjih radova je jako teško ovoga odlučiti koje radove pohvaliti, koje nagraditi, jer su svi zapravo posebni. Svi znamo da se divimo dječjem radu, pogotovo mi odrasli umjetnici uvijek nekako ovoga zavidimo njihovoj opuštenosti u radu, neopterećenosti u radu, tako da je dosta teško pohvaliti radove. Ali evo, pohvalili smo 24 mala umjetnika i 3 smo nagradili, a činili su nam se možda drukčiji od drugih u nekom načinu, u pristupu recimo toj ilustraciji, u pristupu materijalu, pa smo njih izdvojili po nagrađeni. Učenici čiji su radovi posebno pohvaljeni sudjelovali su na likovnoj radionici koju su za njih osmislili i održali članovi udruge likovnih stvaralaca Zaprešić, stvarajući time novu generaciju mladih umjetnika. Fotokino videoklub Zaprešić publici je po 21. put prikazao svoj godišnji rad i trud. Vidno je da iz godine u godinu članovi napreduju, pa tako i sami filmovi. Svake godine se vidi sve veći napredak u animiranim filmovima. Svake godine su ideje sve kompleksnije i vidi se da pomaganje da HVC koji su financira kinoklub, da stvarno im pridonosi u tome da im filmovi budu sve bolji i sve zanimljiviji. Brojne nagrade svjedoče kvaliteti ovog Zaprešićkog kluba, a s time se slaže i predsjednik FKVKZ-a. Pa ja osobno bi bio sretan da držimo ovaj nivo i da ga uspijemo što dulje zadržati, jer naprosto čini mi se da mogu konstatirati da smo u ovom momentu, ako ništa drugo sudeći po nagradama, sam vrh Hrvatske. Fotokino videoklub Zaprešić riječima njegovih članica je hobi aktivnost koja mu može pomoći i dati neke nove ideje što se tiče samog snimanja, ali pošto su filmovi vrlo napredni, ima mogućnosti putovati s njima po festivalima i tako da kogod želi doći nek se pridruži. Ja sam u FKVKZ-u već sad, a bit će oko 10 godina uskoro i onak stvarno je prekrasno. Profesori Klarić i Lopatić su prekrasni, onak iskustvo, ko obitelj smo si. Mladi glumci Zaprešićkog kazališta za djecu i mlade još jednom su svojom izvedbom oduševili prepunu veliku dvoranu Pučkog otvorenog učilišta. Ovaj put predstavili su svoju verziju jedne od najljepših bajki Pepeljuge. Da su svoj posao dobro odradili, svjedoče i najmanji posjetitelji. Bila mi je malo strašna i dobra. Zakaj ti je bila strašna? Kad su ono... Ne sa zvijekirom i nožem. Uz posjetitelje, izvedbom su bili zadovoljni i mladi glumci. A svoje plesačice još nisam našao. Ja sam jako zadovoljna predstavom, svi su bili oduševljeni, svi govore da je super bila predstava, a i mi sami smo oduševljeni, tako da, to je najbitnije. Pa ja sam zadovoljna s predstavom jako, kako mi pomažemo Pepeljugi i da će sve biti super na kraju. Ono. Ja sam odlično zadovoljna, scenografija je odlična, sve super. Bilo je odlično zato što svi su se uživjeli do kraja, kako su, ja mislim, najviše pomogli, barem po mom mišljenju. I najbolje do sada je ova predstava, znači bila do sada, nijedna proba nije bila tako dobra, tako da jako sam zadovoljna. Pepeljugu je utjelovila Tonka Doko, koja je s princezom pronašla poveznicu u stvarnom životu. Morala sam
nekak se uživiti u ulogu kako ona stalno radi za njih tri, brine se za te ptice i na kraju uspjeva biti tako dobra i nimalo depresivna osoba, recimo. Reci mi, si ti onda, ne znam, po doma radila posao za troje ljudi ili? Pa, imam dvoje braće, pa moram mlađe, pa se moram za njih brinuti, tako da to nekak malo uzima. Jednu od Pepeljuginih zlih polusestara odigrala je Ida, koja je, kako sama kaže, samo bila ono što zapravo je. Bila sam samo ono što jesam. Šalim se. A nije, pa nije mi bilo toliko teško zato što Lara, znači Anastazija, ona je meni sestrična i onda nije mi da sam, na primjer, nekog drugog, onda bi mi bilo teže da gurnem. A nju, no, znam da će mi oprostiti. Da gluma ponekad može biti stresna, zna i Toni, koji je odigrao ulogu Kraljevića. Sad sam bio zadovoljan, ali kad je kraljica počela pričati da hoću ženu, onda se počinje budi moj. Tako to. Tako. Je to bilo malo stresno? Pa da, je malo. Zašto si mi se sakrila? Zašto mi se nisi odmah potpila? Zašto si me pustila da tako dugo tražim? Zahtjevne su bile i uloge životinja, koje su mlade glumce natjerale da iziđu iz takozvane komforne zone. Morao sam prvo kao zamisliti da sam čovjek i onda se kao pretvaram u miša i kao nekako moram uvijek biti prestrani, zato jer kao uvijek se svega bojim. I morao sam uvijek biti onak pokretan, kako su miševi dosta brzi ono, kad se prepadnu. Vrlo zanimljivo i vrlo zabavna uloga i kaj bi više rekao. Pa reci mi, kako si se unio u ulogu ptice? Kaj si morao naučiti raditi? Pa morao sam naučiti tekst kao prvo. I kao što sam morao naučiti je scenografiju, koreografiju i još puno toga, ne da mi se nabrati. Uloga ptičice je zahtjevna jer moramo stalno biti za Pepeljugom, ne smije nas primijetiti mačehe zlice i svašta. Bila je odlična! A što tu tebe briga? Bile smo najljepše, svi su samo nas dvoje. Članovi Zaprešićkog kazališta za djecu i mlade puno su se zabavljali, ali i puno radili kako bi predstava stala na noge. Svaki dan bi vježbali, a nekad bi se malo i igrali i sve, tako, sa zabavom. Ali imali smo žive se dosta za nas. Poruka predstave vrlo je jednostavna i univerzalna. Da je poruka ove predstave da ne treba biti prema nikom zločest i da ne treba nikog osuđivati po izgledu. Ja mislim da je poruka ove predstave da ako budeš dobar i ništa ne posumljaš u druge, da će ti se dobrim dobro vratiti. ZKDM u planu ima novu predstavu, no glumci njenu temu drže u tajnosti, kako bi publiku držali u iščekivanju. Ako vam se pruži prilika da pogledate ovu predstavu, nemojte ju propustiti.